Školska godina ove godine započinje kasnije no do sad, što nam daje više vremena da se za nju pametno pripremimo. Prvo što moramo učiniti je odrediti budžet. Potom razmislite o minimalnom i maksimalnom iznosu koji možete izdvojiti ove godine. Sve potrepštine razlomite u nekoliko logičnih kategorija. Primjerice, udžbenici i radne bilježnice, bilježnice i omoti, torbe i pernica, oprema za tjelesni, odjeća za školu, elektronika. Unutar tih kategorija popišite sve stavke pojedinačno. Od škole ste već vjerojatno dobili popis, pa će vam to uvelike olakšati posao. Sad je vrijeme da u proces uključite i svoje školarce kako bi shvatili vrijednost novca i naučili savjesno upravljati budžetom. Raspodijelite svoj zamišljeni budžet po kategorijama, koliko maksimalno i minimalno možete potrošiti u svakoj, vodeći računa o stvarnim troškovima. Većoj djeci objasnite koliko novaca imaju dostupno za pojedine stvari u priboru kojeg bi rado sami izabrali, poput torbi, pernica i bilježnica. Neka sami obave kupovinu po popisu koji ste pripremili i s budžetom koji ste im dali. Malene, koji još ne razumiju matematiku, možete uključiti u proces tako da im pokažete izbore koji su unutar vašeg budžeta. Objasnite im zašto postoje budžeti na razini prilagođenoj njihovoj dobi. Idemo vidjeti koji vas još troškovi čekaju. Osnovnoškolci u Hrvatskoj dobivaju besplatne udžbenike, a u nekim gradovima čak i besplatne radne bilježnice. Ako ne spadate u tu skupinu, radne bilježnice će vas izaći u prosjeku između 100 i 150 eura za osnovnoškolce. Za srednjoškolce ćete morati kupiti i udžbenike i ostale radne materijale. Dio udžbenika koji je tek izdan ove godine, kao i radne bilježnice, morat ćete kupiti po punoj cijeni. Udžbenike koji su u opticaju već neko vrijeme možete kupiti i rabljene preko oglasnika ili specijaliziranih grupa za prodaju udžbenika na društvenim mrežama. Manja djeca trebat će i kutije za likovni pribor koje stoje između 25 i 40 eura. Dobra vijest je da ih možete složiti i sami, čak i po nešto nižoj cijeni. Treba imati na umu da se škola kakvu pohađaju naša djeca uvelike razlikuje od one koju smo pohađali mi, njihovi roditelji. Ovisno o dobi djeteta, za dio domaćih zadaća i ostalih školskih obveza računalo bi moglo biti korisno ili čak nužno. Velika je to stavka u kućnom i školskom budžetu, pogotovo kad imate više djece u dobi kad je računalo esencijalno za školske zadaće. U tom slučaju jedno računalo i dobar raspored korištenja kojih se svi pridržavaju uštedjet će vam puno muke, novaca i svađa. Ako za računalo jednostavno nemate prostora u budžetu, postoje alternative. Nalazite li se u blizini javne knjižnice, provjerite imaju li i koliko računala koje vaša djeca mogu koristiti. Njihovo korištenje je uključeno u članarinu knjižnice koja je ispod 10 eura godišnje, a posjet knjižnici uvijek je dobra navika. Zadnja, ali ne manje bitna stavka je odjeća za školu. Neke nužne stavke su oprema za tjelesni te papuče za školu, što vas može doći do 20 eura naviše. Postoje razne aplikacije i portali za prodaju rabljene odjeće ako želite kupiti nešto posebnije, a ipak izbjeći plaćanje pune cijene. Iste te aplikacije možete koristiti i za prodaju premalene odjeće vlastitog djeteta, te tako popuniti budžet za novu školsku godinu. Ne zaboravite, svako dijete zaslužuje sretan i uspješan početak školske godine, a vi zaslužujete da to i vama bude radost, a ne teret.